zločincima, recimo o zločincima, ne govorim o običnim ljudima, pripadnicima bilo kojih naroda u Bosni i Hercegovini. Znači, ta ideja ravnopravnosti i jednakosti koju je predsjednik Izetbegović promovisao kroz stranku demokratske akcije, ona mora ostati vrijednost. Jer ona ako ne ostane vrijednost, onda je sve upitno. I mene to brine, pravo da vam kažem. Mene to jako brine. Brine me kako me je brinulo 90-ih godina i prije 90-ih, ja. Kako me je brinulo u toku agresije i poslije agresije, brine me i sad. Ja ću jednostavan razlog navesti. Sjedinjene Američke Države, onolika država, biraju predsjednika države između dva kandidata. Evo u nas sad izbori. Bošnjaci trebaju da biraju između 10 kandidata, ne člana predsjedništva, ne predsjednika, nego člana predsjedništva države Bosne i Hercegovine. Pa gdje nam je zrelost? Zar mi ne vidimo svi, ne možemo da zaključimo, da smo mi sad u ovoj situaciji, u kakvoj smo sad situaciji, zbog toga što međunarodne sile koje od Berlinskog kongresa ovamo ne znaju šta će s Bosnom. Moram vratit da ljudi pođu razmišljati šta im je radi. Ovdje se sve može riješiti za 24 sata, da međunarodna zajednica to hoće. Ovdje se sve zna šta je i kako je. Niko ne može kazati ni u svijetu, ni u Bosni, da ne zna šta je i kako je. Svi to znaju. Ali neće da riješi. Zašto neće da riješi? Zato što smo mi moralni pobjednici u svemu, to bi se moralo priznati, ne samo moralno, nego i drugačije. I to se ne može. To se neće. I zbog toga je stalno, bukvalno stalno, atomiziranje bošnjačkog političkog tijela cilj međunarodne zajednice. To bošnjaci jednostavno ne razumiju. Zašto kažu ne razumiju? Da razumiju ne bi imalo tri... Ali u osnovi greška u borbi, nije bilo greške u borbi za državu, principijalno za državu i za ravnopravnost naroda. Tu nema greške. Greške su pravili pojedinci. Pravi ih i danas, nažalost. I u SDA. Ja sam toga potpuno svjestan. Pravi ih. Hajmo ju unutra ispravljati, međusobno, a ne na sto strana ići i raspad snage. To je Savko u ovoj knjizi naveo na jedan određen način. Ja sam apsolutno ubijeđen, kogod pročita ovu knjigu, morat će sjesti razmisliti šta mu je radio. Ništa u Bosni nije gotovo. Ništa. Ako budemo politički snažni, prije će se riješiti problem. Ako ne budemo, neće riješiti problem. Ja sam sretan. Izlaganje približilo knjigu koju promovišemo, ali i sve nas također podsjetilo na prošlo vrijeme i neke značajne događaje. A sada ćemo predstaviti svakako i našeg drugog promotora, gospodina Saliha Smajlovića. Evo, samo kratko, Salih Smajlović rođen je 17. aprila 1945. godine u Glumini kod Zvornika. Školovao se u Zvorniku u Sarajevu gdje je završio Gazi Husrebegov medresu i Beogradu gdje je završio Filološki fakultet, odsjek orijentalna filologija. Otac je četvoro djece. Kao imam, radio je 10 godina u Ključu i u Osijeku. Njegov dopisnički rad u više novina i časopisa Preporod, Islamska misa, Umualim, Kevser, Glasnik, takvim i drugi, privukao je pažnju ljudi iz Preporoda, pa tako od 1980. godine do odlaska u penziju, radi u Preporodu kao novinar i urednik, a od 1985. godine do 1989. kao glavni urednik. Cijelo vrijeme rata proveo je u Sarajevu. Njegova prva knjiga, Kad bi kosti mogle govoriti,
izdao je naš najveći izdavač El Kalem 2011. godine. To su potresne priče koje je na jedinstven način lično zapisao po cijeloj Bosni i Hercegovini. Proputovao je cijeli svijet, a njegove reportaže našle su mjesta u drugoj knjizi s Bošnjacima diljem svijeta, koju je 2012. godine izdao El Kalem, i to dva puta u kratkom vremenu. Obje knjige nastale su kao rezultat reportažnih zapisa i istraživanja i sada je aktivan i šalje reportaže u više islamskih novina. Gospodine Smajloviću, izvolite. Hvala lijepo. On je bio proglašen najboljim hađijom i njemu je Rej Sulejman bivši dr. Mustafa Cerić poručio priznanje. Znači, i ove knjige i ovo zapisivanje i njegov angažman politički i društveno-politički je svakako dokaz da je to čovjek koji ne umije da ne radi. Ja znam njegovu i porodicu i moj i tako dalje. Što se tiče ove knjige, ja ću kao i prethodnik gospodin Osman reći da sam imao i priliku i sreću knjigu pročitati u rukopisu i oduševiti se. Naravno, ja sam bio i urednik te knjige i recenziju sam napisao, dao sam neke sugestije koje je autor prihvatio, tako da čestitam zaista. Knjiga je izašla ljepša nego što sam...